Mogu samo kratko. Ako ne dobijem odgovor koji će biti pisani u obliku od premijera, predsjednika Republike i svih nadležnih ministara unutarnjih poslova, kako osigura zaštitu ja kao gradonačelnik svojim sigurnost svojim građanima, ja ću organizirati, morat, bit ću prinuđen samo zaštitu. To ne bih želio, ali jednostavno zbog sigurnosti naše djece to ćemo napraviti ako ne poduzmu ništa. Šta znači samozaštita? Štitit ćemo svoju djecu, svoje obitelji od ilegalnih migranata koji donose svoje ratove, koji su znači teroristi, to je dokazano. Što se tiče djece migranata, starijih, slobodno neka dođu na prolaze, mi ćemo ih primiti. A ovi teroristi koji ulaze i koji nam žele ugroziti sigurnost, a vlada se češća dok selo gori, samo zaštita, se zna šta je samo zaštita. Sigurnost svakog građanina grada Sinja, ja ću u tome trenutku organizirati samo zaštitu. Jer drugačije očito ne ide. Meni je bitnije jedno dite, jedan čovjek moj, nego sve ove briselske čate koje su nas dovele u nesigurnost. Ja govorim o samozaštiti, a znači se kako ćemo se štititi, znali smo se štititi 90.